Bok, ja sam Petar, student sam mehatronike na veleučilištu u Bjelovaru. Bok, ja sam Vedran i student sam mehatronike na veleučilištu u Bjelovaru. Bok, ja sam Domagoj, student sam mehatronike na veleučilištu u Bjelovaru. Bok, ja sam Karlo i student sam mehatronike na veleučilištu u Bjelovaru. Mi smo ekipa koja se poznaje još od srednje škole i mi smo uvijek radili na svakim projektima. Veleučilište u Bjelovaru nas je prepoznalo još tokom našeg školovanja i mi smo također čuli za njih i shvatili da je to zapravo jako dobar faks. Čuli smo da studenti koji završe studije mehatronike na veleučilištu u Bjelovaru imaju jako visoku stopu zapošljavanja i to nas je potaknulo da upišemo taj faks, pored još mnogo drugih stvari. Na prvoj godini studija mehatronike prijavili smo se na natjecanje Lumen Engineering, te smo tada shvatili koliko u stvari podršku profesora imamo i ti isti profesori su nam omogućili pristup svim laboratorijima i svoj opremi veleučilišta u Bjelovaru. Na tom istom natjecanju osvojili smo drugo mjesto. Još od srednje škole sudjelujemo na raznim natjecanjima, a budući da su profesori na veleučilištu Bjelovaru su sretljivi, uzeli smo priliku da nastavimo tu tradiciju. Trenutno se nalazimo u našoj radionici gdje provodimo jako puno slobodnog vremena, gdje smo uspjeli skupiti puno opreme koja nam pomaže u radu na raznovrsnim projektima i na natjecanjima. Nešto bitnije od opreme imamo znači mikroskop koji nam pomaže da vidimo vrlo sitne komponente. Imamo lemilice na vrući zrak koje nam znači omogućuje da lemimo vrlo sitne komponente vrlo precizno. Imamo osciloskop koji nam pomaže da, znači, da vidimo signale, da vidimo što se točno dešava u tom našem mikroprocesoru. Te imamo naš laptop gdje se nalazi sav programski kod koji kasnije koristimo na našim mikroupravljačima. Na stolu se trenutno nalazi par projekata, na primjer ovo je pločica koju smo dobili na veleučilištu u Bjelovaru. To je njihovo razvojno okruženje koje često koristimo u našoj radionici. Međutim, nalazi se još jedan projekt koji smo izradili u našoj radionici, to je smart radionica, gdje znači mi možemo kontrolirati cijelom svojom radionom putem Wi-Fi-a. Tokom našeg studiranja na veleučilištu stekli smo mnoga nova znanja koja su nam omogućila da razvijemo puno kompleksnije i zahtjevnije projekte koje smo do sada znali napraviti. Znači, ovo tu je pločica koju ćemo koristiti na našem robotu za Lumen Engineering natjecanje. Tu možemo vidjeti drivere za motore, mozak svega, znači mikroupravljač, razne senzore. Sve ove komponente su povezane na laptopu s programskim kodom i to im omogućuje da budu jedna velika funkcionalna cjelina. Zbog dobrog uspjeha na natjecanju Lumen Engineering, veleučilište u Bjelovaru nam je poklonilo razvojno okruženje. Na tim razvojnim okruženjima možemo testirati sve svoje kodove za naše projekte, te nam je dobro došlo zbog provjere ispravnosti koda.